fa ulaike humul muflihun. Dakle, onima kojima prevagnu, kojima budu kvalitetno tegobna, odnosno bude i dovoljno na vaganju dobrih djela, fa ulaike humul muflihun. Oni su uspjeli. Ovdje je također bitno obratiti pažnju na ovu riječ muflihun. Aflaha, yuflihu, uspjeti. Vidite, ova je riječ upotrijebljena kada je Kur'an i Kerim objavljen, a to je riječ koja je jako svojstvena savremenom svijetu, savremenom čovjeku. Danas savremeni čovjek jako često koristi riječ uspjeh. I mi kada vidimo danas možda riječ koja je najčešća u kvalifikaciji motiva djelovanja ljudi u poslu, u nekim borbama, zalaganjima, bogaćenjima, karijera, titule, osvajanjima, pozicija i tako dalje, riječ koja to sve prati jeste uspjeh. Uspio u tome, uspio u ovome, da uspije da bi uspio i tako dalje. Dakle, uspjeh nije samo po sebi negativna riječ, negativna kvalifikacija. Ali se postavlja pitanje šta je uspjeh? Šta to čovjek treba da osvoji da bi bio uspješan? Psiholozi kažu da je jedan od glavnih motiva koji čovjeka na ovome svijetu, ovo svjetski motiv, koji čovjeka tjera na djelovanje jeste da bude priznat i poštovan. To je čak jači motiv od novca. Jer i novac se koristi kao sredstvo da biste natjerali druge da vas priznaju i poštuju. Svakako da se mnogi u tome prevare, pa onda kad zarade novac, pa vide da se ljudi okupljaju oko njih, oni misle da ljudi njih poštuju. A u stvari ljudi poštuju njihov novac. Čim im nestanu pare, oni se razbježe od njih. Tako da oni u stvari tada shvate da ih nikada ti ljudi nisu poštovali. Već su poštovali njihov novac, to jeste korist koju su mogli da ostvare iz njihovog novca. Tako da se pravo poštovanje ne može ostvariti tim vanjskim polugama. Jer ako želiš da tebe poštuju, onda moraš u sebi imati ono što se poštuje. A to su vrijednosti koje nemaju veze s novcem. Koje kad ih imaš, ja imao novca, ja nemao novca, ti te vrijednosti imaš. To su moralne ljudske vrijednosti. Kad je čovjek pošten, on je pošten i kad ima i kad nema. Kad je iskren, on je iskren. Kad je dobar, on je dobar. I to se u njemu prepoznaje. I to se poštuje. Neovisno u kakvom je socijalno, finansijskom halu ili kalu. I to je jako važno da to znamo. Jer kod nas se kaže za nekoga, kaže, ugledan. On je, kaže, jako ugledan. Zašto je neko ugledan? Zašto je upotrebljena riječ ugledan? Često ne razmišljamo o strukturi riječi. To znači da je takav da se možeš u njega ugledati. Da mogu babo, majka i oni stariji koji te savjetuju mladiću kazati, budi ovakav. Kada se pokvare kantari društva, kantari mjerenja dobra i zla u društvu, onda neugledni postaju ugledni. Onda se upire prstom, kada propada jedna zajednica, onda su kriminalci, mafijaši, prevaranti, razni mešetari koji su uspjeli da prigrnu sebi bogatstvo na račun znoja, krvi drugih ljudi, života i tako dalje. Onda počne se u društvu upirati, vidi ga, snašao se, snalaži, vidiš, ne možeš danas na ovo vrijeme, ne može drugačije, moraš u korupciju, moraš sa nekim političarom na vlasti, sa sudijom, sa policijom, vidiš kako je tada se bojte propasti. To znači ne samo da su se pokvarili pojedini ljudi, ne samo da su se pokvarile pojedine kategorije ljudi, već se pokvarila vaga na kojoj se mjere
na kojoj se mjere te vrijednosti. I zato ljudi nikada ne bi mogli održati tu vagu sami. Zato je objavljen Kur'an Kerim. Baš zato što čovjek ni sa svojom fitrom, sa svojom vjerničkom prirodom koju me Allah utisnuo u duši njegovoj, i sa svojim razumom, kao mačem istine, bez objave, ne može da održi tu vagu. Jer mu je nefs prejak. Zemaljska dimenzija u njemu je prejaka. Ego mu je prejak. Samo dopadljiv je sebi. Navija za sebe. I griješi u mjerenju. Zaboravi. Nema načina da izbaždari vagu. I Allah mu šalje Kur'an i Kerim na kome se baždari vaga. Vaga morala, vaga ljudskosti, vaga poštenja, vaga etike, vaga estetike, vaga cjelokupnog vrijednosnog sistema. A to može samo Allahova dželešanuhu riječ. Evo vidite mi godinama, a prije nas oni stoljećima citiraju ove ajete. Pa uzmite šta god, bilo koju ljudsku riječ, najveću umjetnost, 2-3 puta ona vam dosadi, nemate potrebu 10. put da je slušate. A vidite kuranski ajet, kad ga god citiraš, on taze ili tan taze, svjež, kao rosa, kao svježi list, kao svježi cvijet u zori proljeća. Taze miriše, taze izgleda, taze zrači, napajate čistim zrakom, ali ne samo za pluća, nego za dušu. I zato se uvijek samo Kur'an Kerimu vraćajte. I zato, kad god čujete riječ uspjeh, ili kada pomenete riječ uspjeh, sjetite se da samo onaj kome prevagnu dobra djela na sudnjem danu, taj uspije. Sve drugo što ostvarite na ovom svijetu, u ličnom, poslovnom, akademskom, socijalnom, društvenom, političkom, bilo kom smislu, je beznačajan. Ukoliko i taj uspjeh na ovom svijetu ne bude doprinosio da vaša dobra djela prevagnu na ovoj mizan Tereziji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.